gori primjeri prevelike izgrađenosti, međutim na temelju dozvola i planova koji su usvojeni nažalost prije nas. Znači kad govorimo o GUP-u, kad govorimo o urbanističkim planovima uređenja i kad govorimo i dozvolama koje su na temelju tih dokumenata izdane. Vi morate znati da je ciklus gradnje takav da zapravo sad kad bi zaustavili sve dozvole i dalje bi godinama još nicali nove zgrade. U tom smislu smo pokrenuli i proces izmjene GUP-a, a trebali smo dobiti određene suglasnosti od ministarstava resornih da ga možemo pokrenuti i vjerujem da ćemo već sljedeći mjesec imati odluku o izmjenama GUP-a kojom se pokreće procedura koja nažalost po zakonu traje otprilike za grad Zagreb oko 2 godine. Međutim, ono što radimo cijelo vrijeme jest da te naslijeđene situacije prevelike izgrađenosti u Laništu i u Blatu rješavamo na način da i dodati kapaciteta za škole, isto tako dodati kapaciteta za dječje vrtiće, kako bi se to što tu naslijeđenu situaciju što bolje ispravili. Međutim, očito je da su napravljene greške još prije 5-6 godina kada su prošli urbanistički planovi uređenja u gradskoj skupštini, kada su izdane dozvole, a da se nije razmišljeno prije svega o društvenoj infrastrukturi, tu prvenstveno govorimo o vrtićima i školama, posebice Lanište. Lanište je osnovna škola sa 1300 učenika sada. Znači, to je da, osnovna škola Savski gaj. To je znači jedna od škola u Zagrebu, ako ne i najveći po broju učenika, i već sada je preopterećena. I nama je potpuno bilo nevjerojatno kad smo došli na vas, kada smo vidjeli projekt u kojem su stanju i kad smo vidjeli da u GUP-u teško uopće u tom dijelu grada imamo zemljišta sa društvenom namjenom kako bi mogli uopće graditi školu. I moramo sad rješavati taj problem kako god znamo i umijemo, s obzirom na sporost uopće oko izmjena GUP-a. A nažalost koja nije u našim rukama, jer su potrebno različite suglasiti oko procjene, strateške procjene utjecaja na okoliš i svih mogućih postupaka. Međutim, kažem, evo, sljedeći mjesec ćemo taj proceduru isto tako započeti. A paralelno s time rješavati vrtiće škole, možda možeš više nešto reći.